Idući korak koji moram poduzeti je najprije pohraniti datoteku sa zadatkom koji sam napisao. To ću najlakše napraviti tako da kliknem na File, Save As, odaberem lokaciju gdje želim spremiti datoteku, odaberem neko ime, te kliknem Save. Osim toga, da bi vidio kako zadatak zaista izgleda, odnosno kako će izgledati učenicima koji će ga rješavati, moram generirati i negdje pohraniti HTML datoteku istog zadatka. To ću napraviti tako da kliknu na ovu malu plavu ikonu sa brojem 6 u traci za alate, ponovno odaberem neko ime za datoteku, kliknem Save, te sada mogu odabrati da odmah pogledam to što sam napravio u web pregledniku. I ovako izgleda moje pitanje. Znači ovdje je naslov pitanja, ovdje je labela quiz koja sugerira da slijede zadaci i ovdje je tekst samog pitanja. Ponuđeni odgovori, mogu odabrati točan odgovor, na što dobijam 100% bodova i odgovarajuću poruku koju je moguće i mijenjati, ili mogu odabrati neki netočan odgovor nakon kojeg mogu onda još uvijek pokušavati.